Nakon obećavajućih najava za turističku sezonu koja je nakon dvije teške pandemijske godine trebala oboriti i rekordnu 2019. najave ipak i nisu tako bajne. Privatni iznajmljivači suglasni kako novonastale rusko-ukrajinske ratne okolnosti ostavljaju značajan trag i u našem gradu, no dodaju kako je situacija i dalje pod kontrolom. Još uvijek nam ulaze rezervacije, nema toliko puno otkaza. Imali smo i mi dosta radimo i grupe sa poljskim, ruskim i ukrajinskim tržištem, međutim individualci, Rusi, nije toliko puno ni bilo rezervacije, jer oni su više gosti koji vole last minute. Što se tiče Ukrajine, imali smo rezervacije, još uvijek nam te rezervacije stoje, ali u zadnjih, ne znam vam reći, 10 dana ili od kad ovo traje, nam ulaze rezervacije najviše iz Njemačke, Francuske i UK. Isto tvrdi predsjednik zajednice obiteljskog smještaja Nino Dubretić, koji dodaje kako je dinamika bukiranja početkom ove godine prelazila slavnu 2019. Jela je došlo, jel je ovo nesretna situacija sa ratom u Ukrajini, gdje je u biti neki booking se usporio za 30-40%. Tako da u biti, ako usporedimo situaciju sa onom od prije dvije godine kad je krenuo COVID, nije toliko alarmantno u kontekstu da su rezervacije sve stale, a da su krenuli masovno otkazi, jer otkaza nema. Amo reći da su ljudi strpljivi i čekaju da vide što će biti do svog ljetovanja. Grkeš potvrđuje kako su upravo Ukrajinci bili među najčešćim gostima u našem gradu. Znači, nama po statistici koju smo radili, odnosno koju nam program automatski pokazuje, sadašnje stane situacija nam je da najduže boravke po rezervaciji ima Ukrajina, Poljska i Švicarska. Po najvećoj potrošnji u top 3 je Ukrajina, Slovačka i Austrija, odnosno potrošnji po rezervaciji. I po broju najviše rezerviranih noćenja nam je UK, Francuska i Njemačka. Pa se postavlja pitanje, postoji li tržište koje bi moglo zamijeniti nedostatak gostiju iz zemalja u trenutačno izrazito nestabilnoj situaciji? Pitanje je hoće li ih se nadomjestiti. Mislim, prije će biti da će nam falit, jer nema se gdje prelit. Amo reći u kontekstu da sa ovim ratom u Ukrajini najviše se, što se tiče mediteranskih zemalja, pad osjetio baš u Hrvatskoj. Tako da nužno ne vidim nekoga da će ih nadomjestiti, nego da će nam baš oni falit. I da ako smo mislili raditi na tipa 90% 2019, da ćemo sad zbog manjka tog tržišta možda raditi 70-80%. A trenutačne okolnosti posebno bi značajan trag mogle ostaviti na dolaze gostiju iz dalekog, no isplativog američkog tržišta. Pa ne znam, kad gledaju na karti, mi smo njima par centimetara od Ukrajine. Za sad nismo imali nekih novih rezervacija, neku navalju koliko sam ja upoznata sa američkog tržišta. Vjerovatno će utjecati. Mislim, rat je koji od nas uopće mogu očekivati da će se ovo dogoditi, uopće događa 2022. godine. Amo reći Amerikanac, definitivno ako pogleda mapu Europe će se suočiti sa činjenicom s kojom smo se svi mi suočili, a to je da je Zagreb od Kijeva 900 km zračne linije udaljen. Tako da na mapi situacija uopće ne izgleda dobro. Ako iko gleda mapu, ja ne vjerujem da će ovega ljeta ljetovati u Dubrovniku ako rat nastavi. Teško je prejudicirati, no Grkeš i Dubretić suglasni u činjenici da unatoč situaciji u kojoj se cijeli svijet nalazi, ostaje nada da grad očekuje pozitivan ishod turističke sezone. Pa, ja osobno gledam pozitivno. Ne mislim da će biti toliko dobra koliko bi bila da nema rata, ali da neće biti loša u kontekstu kao što je bilo u koroni, sigurno neće. Ne znam, letovi počinju, kako su i najavljivali, tu već negdje oko Uskrsa, već sa 23. ja mislim da su prvi ovi veći broj letova i slično. Sad, koliko smo blizu ratu ili takvim situacijama, sigurno će se smanjiti za određeni postotak. Međutim, sezona bi trebala biti dobra. Tako da smo više nekako rekli bi svi tupi i uopće ne znam više što mislite što je sljedeće što nas očekuje. Ne mogu uopće bistro do kraja razmišljati, mogu se samo nadati. Pogotovo evo juče ova situacija s ovom letjelicom. To je odjeknulo svugdje u Europi, mislim, a mi još ne znamo što se događa. Neizvjesno je, eto, moramo čuvati živce i tu nadu, ako ikom uopće još ostala.
2022. nedvojbeno je, kako navode, išla istom utabanom stazom 2019. po pitanju bookinga, a u određenom trenutku dosezala je i brojke s početka 2020. Koliko će se one uistinu i ostvariti u neizvjesnim vremenima kojima se još uvijek ne nazire kraj, tek preostaje za vidjeti.